A mi nastavljamo razgovore u studiju. Moj idući gost je Igor Flak, komentator Sport kluba, dugogodišnji sportski novinar. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan. Dakle, ti kao čovjek koji godinama pratiš sport, kako ti gledaš na ovu situaciju? Ako idemo sada sagledati jednu širu sliku, što je sve dovelo do toga da se dogodi ovakav doista nezapamćeni incident gdje policija puca, gdje su četvorica navijača propucana i gdje je čak 20 policajaca ozlijeđeno? Najprije prije svega moramo suditi svako nasilje, svako ponašanje Torcide koje je bilo apsolutno neprimjereno. To je nešto što ne možemo nikako prihvatiti. Vrlo je bitno za reći da je dugogodišnji priča, dugogodišnji je taj sukob koji traje između navijačkih skupina, između političara, između sportskih dužnosnika. Sve to je jedan veliki, rekao bih, jedna veliko bure baruta zapravo. Da, koje je zapravo tinja već godinama i koje je sad nekako eksplodiralo. Godinama se smatralo da je zapravo Zdravko Mamić taj koji je glavni uzrok svih problema, odnosno da je on taj koji favorizira Dinamo, da u svim tim prvenstvima je nekako Dinamo favoriziran. Tu se nekako i Hajduk i Torcida osjećali i oštećeni i zapostavljeni. Je li korijen problema svih Mamić ili tu postoji neki drugi Mamić i ta politika koja je servilna prema navijačima, koja također možda ne primjenjuje zakon najstrože kako bi trebala jer se uvijek tu gleda u njima i to biračko tijelo, kako bi ti to ocijenio? Iz kuta Splita i Torcida, to je apsolutno točno. Zdravko Mamić je gazda hrvatskog nogometa 15 godina. On je vodio jedan veliki rat sa svojim navijačima, znači Bad Blue Boysima, jednim vrlo represivnim mjerama. Znači što se dogodilo u subotu? Nogometni klub Dinamo zabranio je unošenje transparenata navijačima Hajduka, što je zapravo nešto što ne bi trebalo biti tako. Zašto? Zato što se uvijek u svijetu i gdje god se događalo, daću jedan primjer Legije Varšave, njihovih navijača, oni su stavili transparent obješenog čovjeka i pisalo je UEFA. UEFA nije skinula i maknula taj transparent, nego ih je kaznila godinu dana neigranja. Znači, da je Torcida stavila bilo kakav vjerski ili bilo kakav rasistički, bilo kakvu neprimjerenu poruku, tada zaštitari prvo, a ne policija, bi trebali skinuti taj transparent i onda, sukladno tome koliko je velika ili kakva je poruka ili što je, eventualno onda može policija reagirati pražnjenjem tribina i ostalim stvarima. Dakle, prvo, jednostavno je neprihvatljivo to što se u subotu dogodilo. Nakon toga je stigla ta reakcija koja, kažem, je očito planirana. Oni su došli 2000 navijača Hajduka na nebitnu utakmicu gdje Hajduk izgubio prvenstvo, čeka ih kup u četvrtak. Došli su ovdje, željeli su podržati svoj klub i zamislite sada ostavite 1600 ljudi da stoji po onom suncu i 2 sata izvan stadiona zbog nečeg što se lagano moglo izbjeći. Da, to si u pravu, pogotovo što zapravo inače nisam sad ekspert za navijačke skupine, nerede i kako policija postupa u tim situacijama. Međutim, nekako mi jest nevjerojatno, čitala sam malo izjave policije i sve, oni kažu da oni tu nisu glavno osiguranje, već asistencija organizatoru. Da policija nije ta koja je mogla narediti organizatoru da ipak pusti te navijače. Koliko zapravo mi trebamo cijeli taj segment osiguranja jedne nogometne utakmice visokog rizika staviti zapravo u ruke policije koja će onda donijeti procjenu i reći upravo ovo, pa ne može 2000 ljudi čekati ispred stadiona, a ne očekivati da će oni poslije biti, odnosno da neće biti frustrirani. A mislim da je policija posljednja instanca bilo čega. Znači policija djeluje na autocesti ili na cesti kad napravite prekršaj. Ako je nekakva, bilo kakva pucnjava, napad, bilo što, zadnja dolazi policija. Znači, policija je tamo da osigura dovoljnu, da jamči sigurnost drugom dijelu gledatelja i naravno da jamči osnovnu sigurnost. Zato su prvo zaštitari, redari koji se brinu na stadionu i policija djeluje samo u krajnjoj nuždi. To bi tako trebalo biti. I u navijačkim skupinama. Dobro, kod nas je ta subkultura navijačka je poznata i mi ne možemo pobjeći od činjenice da je u hrvatskom prostoru huliganizam nešto što je normalna stvar. Tako je bilo i tako će biti. Međutim, uvijek mi pričamo, vodimo duge rasprave, duge emisije. Evo, ja sam ne znam koji gost koji priča o toj temi. Da, nažalost je to tema o kojoj se mora pričati, ali najprije se treba ići duboko i reći uzroke. Znači, problem Zdravka Mamića je veliki problem hrvatskog nogometa i
vaš gost prije, Ljubo Pavasović, je rekao neke vrlo, vrlo konkretne i dobre stvari. Jučer Lalić također, znači ne možeš ovo opravdati. Međutim, moramo razgovarati o puno, puno dubljim stvarima prije nego što se dogodi ovakva teška, težak incident. Pa da, jer djelo je zapravo neshvatljivo da netko nije pušten, odnosno da navijači nisu pušteni na stadion radi jednog običnog transparenta. Što god na njemu pisalo. Ok, objasnio si proceduru, uđeš s tim transparentom, ali dobit ćeš odgovarajuću kaznu. Onda. Apsolutno. Znači, to je jedna netaktična situacija. Dinamo slavi naslov prvaka, Torcida dolazi, naravno. Torcida, nikad ne znaš kakav će transparent poslati. Problem je što se dosta su se te navijačke skupine proteklih godina zapravo obračunavale i sa samom politikom kroz te razno razne transparente i sa tim moćnicima u nogometnom savezu, naravno i sa političarima, i naravno ti nikad ne znaš što te čeka i što može Torcida smisliti. Oni imaju, to se smisli danima unaprijed i ispiše se taj transparent. Ali apsolutno u tom trenutku kada oni to naprave, imaš varijantu kako ćeš to riješiti. Isprazniš tribinu, nastaviš utakmicu i mislim da je tu napravljena velika taktička pogreška svemu onom što se poslije događa. Da, što je onda bila zapravo i posljedica svega toga. Kad govorimo o huliganima i huliganizmu, kada gledaš razinu navijačkih nereda u Hrvatskoj, kad to malo usporediš sa našim nekim bližim susjedstvom, kako bi ocijenio situaciju kod nas? Jesmo li mi doista zemlja visokog rizika kada je riječ o huliganima, ili su to kod nas neke sporadične situacije, incidenti koji se povremeno dogode, ili imamo jedan veći problem? Meni se nekako ne čini da mi vrlo često imamo neke velike navijačke probleme i nerede. Iako ih ima, da. Dobro, te dvije navijačke skupine, Bad Boys i Torcida, su skupine visokog rizika poznate u Europi. Ima u Europi puno takvih navijačkih skupina. U Frankfurtu u finalu došlo je 100.000 Njemaca, tukli su se sa Španjolcima, sa španjolskom policijom. Nažalost, svijet je otišao u jednom smjeru gdje je nasilje nešto što je postalo normalno. Čak, nažalost, negdje i prihvatljivo pod nekim malim navodnicima. Naravno, kad izgubiš argumente, onda nakon toga dolazi nasilje kao posljedica. Dakle, u svakom slučaju u regiji, na primjer, ima također i u Beogradu još većih navijačkih problema, tako da nismo mi sad nešto, nekakva iznimka, niti smo mi bečki dječaci, ali, kažem, ima i drugih navijačkih skupina i u puno uređenijim europskim zemljama. Međutim, tamo je i taj zakon bolji i policija je vjerojatno taktičnije u nekim trenucima. Ovdje doista sad ja nisam taj koji će pričati o reakciji, međutim da zaustaviš na autoputu ljude, mogla je biti žena u autu, trudnica, mogao je biti srčani udar, mogla je biti hitna pomoć i nije mogla proći. Znači, to je apsolutno nedopustivo i apsolutno moraju snositi konsekvence za to. Kada govorimo o našem zakonu, ako si upućen i koliko si upućen, jesmo li mi to dobro zakonski regulirali, i to kažnjavanje navijača i te sankcije koje oni poslije mogu doživjeti, ili bi to trebalo možda biti oštrije? Evo, ovdje su se izredali političari, saborski zastupnici, nitko se nije uhvatio tog zakona na način da bi sad trebalo u Saboru inicirati neke izmjene, nešto poštravati, nego da taj okvir zapravo nije loš, ali da zapravo nemate prave primjene uvijek. Ma dobro, ti navijački zakoni su uvijek dvojbeni, uvijek je to rađeno na neki način kome je kako pasalo. Ovdje se radi o izričitom napadu pojedinaca i ovo moramo izdvojiti izvan nogometa, sporta i bilo kakvog zakona. Ovo je bilo nasilje na ulici, na cesti, koje nema nikakve veze s nogometom, niti sa bilo kakvom uredbom, niti sa bilo čim, i tu se treba postupati kao po bilo kojem nasilju provedenom. Dakle, oni, ako će danas biti privedeni i zadržani u pritvoru, meni je to logičan slijed događaja. Nažalost, napravili su nešto što nikako i nikada nisu smjeli. Da, nešto što se apsolutno nije smjelo dogoditi. Slažeš li se sa tezom Ljube Pavasovića da zapravo je uprava Dinama sad u Međugorju, gdje Mamić u svojevrsnom egzilu? To je apsolutno točno. On se uvijek oglasi i znam i još neke informacije o tome da je apsolutno se klub vodi, jer niti jedan čovjek na glavnoj vitalnoj funkciji u klubu nije promijenjen od kad je on otišao. Znači, on drži se tu, dolazak i bivšeg tog policijskog službenika Antolića, koji drži zapravo klub u rukama, i ta sprega. Kažem, i to je, nije to otišlo od
od petog ili desetog činovnika u klubu. To je iz vrha kluba. Klub je tako odlučio što će napraviti na ovoj utakmici. Znači, ovo je pomno planirano da Dinamo ne dopusti Hajdukovim navijačima da unesu transparent. Dobro. Zašto iz nečijih osobnih motiva, da ne bi bio vrijeđan ovo što je objašnjavao i Ljubo Pavasović, ili mislim, i koji guš zapravo imati tekmu ako nemaš i navijače suprotne strane na stadionu? Apsolutno. Ja kažem, odgovornost na Dinamo je velika u smislu da je trebao to dopustiti. S druge strane, kažem, znali su tko dolazi, znaju za taj antagonizam. Dublje je to puno nego ova utakmica zadnja. Hajduk 2014. nije igrao utakmicu zato što im nisu dopustili nekolicini igrača za koje je Dinamo odlučio da ne može ući na stadion. Znači, taj sukob traje dugo i nažalost to nije dobra stvar. HNS se možda malo zapravo je ušminkan, malo kozmetike, međutim nije se tu niti u tom dijelu puno promijenilo i on je dalje naslonjen više na Dinamo, naravno. Dopustili su reprezentaciji da dođe u Split i to je zapravo jedan pomak. Dok god se ta dva kluba na neki način ne budu ravnopravna, do tada ćemo, bojim se, gledat možda opet ovakve stvari. Dobro, a ti smatraš doista da je Dinamo protežiran u tom, i kada je riječ o HNS-u i kada je riječ o svim tim političkim utjecajima, da doista je Hajduk u jednom nepovoljnijem položaju u odnosu na Dinamo? Apsolutno da. Bio je tako svih ovih godina. Kažem, sada je malo to omekšalo samim tim što gazde nema u sobi ovdje, ali i dalje on vrlo, vrlo blizak i kontrolira apsolutno sve. A kada je riječ, evo, dotaknuo si se i sam Hrvatskog nogometnog saveza, evo pred kraj razgovora i to, koliko je tu taj Plenkovićev HDZ, odnosno Plenković sam mogao napraviti neke veće promjene u HNS-u? Zapravo je Marijan Kustić, on je predsjednik HNS-a, je li tako? Plenković je govorio o tome da će depolitizirati sport i da nema mjesta politici u sportu, međutim i dalje, evo, čovjek u HNS-u, HDZ-ovac. Napravio upravo suprotno. Da, da. Stavio. A i na drugim razinama također brojni HDZ-ovci. Da, da. Hrvatski nogomet je, nažalost, pod utjecajem HDZ-a svih ovih godina. Malo je taj SDP bio na vlasti i odmah je, naravno, ako se sjećamo, je li Jovanović bio, kako se zvao? Da, da. Željko Jovanović. Željko, da. On je odmah rekao da će isušiti tu močvaru. Da, on je imao tu, oni su također, sve se zna i vrlo dobro znaju što se tu događalo svih tih godina. Naravno, HDZ kontrolira apsolutno hrvatski sport. Svim glavnim savezima su HDZ-ovi ljudi i tu nije ništa sporno. Koliko je to uspješno, neka procijene i gledatelji, ali u svakom slučaju, najtužnija stvar je što nije napravljen nogometni stadion u Zagrebu, jer opet je u subotu, nije se znalo hoće li kiša početi padati, neće padati. Ljudi su sa kabanicama u 21. stoljeću. To je smiješno. Čekaju, znači, da kiša čekaju, ili hoće ne. Li početi kiša ili neće. A puno stvari se treba učiniti. Kustić ima jedno lijepo vrijeme pred sobom da nas sve skupa demantira, iako ja mislim da je to i dalje pod dosta strogom kontrolom politike. Opet politika tu ima prste. Samo me podsjeti za kraj, u kojoj fazi priča sa tim stadionom za reprezentaciju? Nešto su se birala, ide na rješenje. Pa... Ništa se tu nije dogodilo. Ništa. Znači, trebamo valjda osvojiti zlatnu medalju na svjetskom prvenstvu. Aha, niti ovo srebro nije bilo dovoljno. Moramo postati svjetski prvaci, možda bi neko izgradio stadion. Nažalost, to je jedna tužna priča, ali dosta je tih tužnih priča. Jedna je i ova koja se dogodila u subotu, koja je mogla završiti tragično. Nažalost, bojim se da i nadam se, najprije se bojim, a s druge strane se nadam da se nikada ovako stvara više neće ponoviti, da policija mora pucati na navijače ili odnosno prema navijačima u zrak ili u pod, kako su već oni to prikazali, i da ćemo jednog dana moći najnormalnije doći na utakmicu, a da tako bude, onda mora biti izjednačen sjever i jug, i tu mora biti poštena igra do samog kraja. Do samog kraja poštena igra, da, inače neće biti dobro. Igore, hvala ti puno što si bio gost studija Uživo i analizirao ovu doista ružnu i neugodnu situaciju. Hvala vama. Hvala tebi još jednom.